u čast najveće hrvatske balerine Mije Čorak Slavenske. U njezinu rodnom Slavonskom Brodu počeli 10. dani plesa. Slavensku voljeli su i baletni stručnjaci i publika. Smatrana je jednom od najvažnijih svjetskih baletnih umjetnica 20. stoljeća. Već 10. godinu njezin je se rodni Slavonski Brod prisjeća danima plesa. Na danima plesa okupile su se stotine plesača, amatera i profesionalaca. Sve sa željom da se sjete velike balerine Mije Čorak Slavenske. I najmanji baletni umjetnici kažu da je u njezinom rodnom gradu poseban doživljaj plesati. Ples mi je uvijek bio i zanimljiv za gledat od malena, isto volio sam plesati, baš volim ples. Planiram biti učiteljica plesa. Ovog suvremenog plesa? Da. Na plesnoj večeri u povodu 97. obljetnice rođenja Mije Čorak okupilo se čak 6 plesnih ansambala koji su plesali od klasičnog baleta do breakdansa. Mija Čorak Slavenska je osoba koju izuzetno cijenim, puno sam čitala o njoj, puno sam slušala o njoj, a i moji plesači su redovni svake godine natjecatelji na natjecanju mladih plesača. I sad evo ja ponosna čak uključavaju se u našu brodski leptiriće i dečki koji sad ima ih 5 recimo. Puno mi znači, na natjecanju svaki put sam bolji i bolji i nastojim to držati. Ove godine govorilo se i o još jednom pomalo zaboravljenom baletnom umjetniku svjetskog ugleda, Brođaninu Zvonimiru Potkovcu. On je nedavno za ostavštinu darovao u Državnom arhivu u Slavonskom Brodu.